Dobro večer, cijenjeni gledatelji i slušatelji. Dobrodošli u Kompas radio televizije Herceg Bosne, jedine javne radio televizije na hrvatskom jeziku u Bosni i Hercegovini. Pogledajmo zajedno najavu. Koju smo pouku izvukli tijekom korizme? Koliko nam vjera može pomoći u vremenu rata, pandemije, nezaposlenosti, migracija, prirodnih katastrofa? Kako zadržati uskrsni duh i nakon Uskrsa? Što je s hercegovačkim slučajem i fenomenom Međugorja? Te hoćemo li dočekati ostvarenje riječi na ustoličenju? Želim sanjati Bosnu i Hercegovinu kao zemlju mira, ujedinjenja, poštovanja i razumijevanja, bez prijetnji, ucjena i vladavine jačega. O tim i drugim aktualnim temama za Kompas radio televizije Herceg Bosne govori biskup Mostarsko-Duvanski i apostolski upravitelj Trebinsko-Mrkenski monsignor Petar Palić. Oče biskupe, dobro večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer, pozdrav vama, zahvala i pozdrav svim gledateljima. Nakon što ste doznali za imenovanje, upitali ste se zašto baš mene i zašto baš tamo. Godinu i pol dana je prošlo od toga. Imate li sada možda odgovore na ta dva pitanja? Jednostavno, ne razmišljam puno o tome, ali djelujem tamo gdje me Božja providnost poslala i radim za ovaj narod kojemu sam poslan služiti i vjerujem, ako ne prije, da ću barem u vječnosti, kad se puno tajni otkriva, također tamo otkriti taj odgovor. Ako me pitate je li mi ovdje lakše ili teže s obzirom na ono prije, onda bih rekao da sve ima i svoje prednosti i svoje nedostatke. Volio bih da živim u uređenoj državi, volio bih da se ne srećem s problemima s kojima se u biskupskoj službi ovdje u ovim našim biskupijama susrećem, ali kad ne bi bili ovi problemi, bili bi neki drugi. Da. Tako da jednostavno to je dinamika života, takvu dinamiku prihvaćam i vršim svoje poslanje. Vi ste rođeni u Janjevu, malom mjestu na Kosovu. Osim vas, Janjevo je dalo još jednog biskupa, dubrovačkog biskupa, don Roka Glasnovića. Neki bi možda rekli, pa jaki su ti Janjevci. Što vi na to kažete? Moćni su crkve. Ja bih rekao da je moćna zajednica u smislu življenja vjere, da je moćna zajednica u smislu shvaćanja prave uloge obitelji, jer su obitelji odigrale važnu ulogu u tom stvaranju identiteta i kao osobe, ali i kao zajednice. I naravno, rekao bih da su jaki u svijesti pripadnosti i katoličkoj crkvi i hrvatskome narodu. To je ta naša jačina. Što se tijekom povijesti dogodi, da kako, evo, Janjevo nije imalo 100 i možda 50-60 godina biskupa, nekada je bio je i upravitelj biskupije dole u Skoplju, ali evo, sad se doista to i tako dogodilo da Janjevo danas broji negdje oko 35-6 živih svećenika, negdje možda između 20 i 30 redovnica, tako da to sve pokazuje jednu životnost te male zajednice koja je, nažalost, u Janjevu doista sad veoma, veoma mala, ali u drugim krajevima i Hrvatske i svijeta taj broj raste. Tako da, ako imate zvanja, ako ljudi djeluju na onim službama na kojima djeluju odgovorno, naravno da netko prepozna i to djelovanje, ali uvijek naglašavam, i to je uvijek tako u katoličkoj crkvi, svaki poziv i svako izabranje jeste doista izbor i izabranje. Može li mala usporedba Janjevci i Hercegovci, mentalitet? Sličnosti, razlike? Da, to je bilo prvo, jedno od prvih pitanja i u prvim intervjuima. Čujte, sličnosti su velike. Jedni i drugi su se morali boriti za dokazivanje vlastitog identiteta. I povijesne okolnosti su zapravo učinile i jedne i druge čvrstima i stamenima, pa rekao bih i svojeglavima. U življenju vjere također se može naći puno sličnosti.
Razlika je u tome, i to je dobro i to je ono što ja uvijek govorim, iako i meni s početka, ne mislim s početka dolaska na ovu službu, nego uopće neke percepcije ili razumijevanja da kako mi ovdje Hrvati u Bosni i Hercegovini nismo dijaspora. Tu smo mi svoji na svome. Ovo je zemlja hrvatskog naroda. Jednako kao što je i zemlja drugih koji žive ovdje s nama, dok su Janjevci, recimo, dijaspora. I oni jesu dijaspora jer su u određenom povijesnom trenutku s jednog područja otišli na drugo područje. Oče biskupe, završava korizmeno razdoblje. Kakvu bi pouku svatko od vjernika zapravo trebao izvući iz korizme? Pa mi u kršćanstvu znamo da je korizma liturgijsko vrijeme najprije priprave za Uskrs. Međutim, to liturgijsko vrijeme obilježeno je nekim posebnostima. Posebnosti korizme jesu svakako post, jest molitva i jesu dijela ljubavi. To su nekako te tračnice kojima mi kao vjernici u ovom korizmenom vremenu nastojimo uskladiti svoj život ili kojima nastojimo posvetiti pozornost u svome životu. Da kako, jedno od pitanja može biti zašto se to ponavlja iz godine u godinu, zašto mi blagdane slavimo iz godine u godinu jednako isto, zašto kroz ta liturgijska vremena prolazimo. Naravno da je odgovor zato što smo slabi ljudi, zaboravljamo i ta nam vremena, liturgijska vremena, koriste i pomažu da se sjetimo što je doista ono bitno u našoj vjeri i što je ono što nam pomaže na tom putu vlastitog usavršavanja i vlastite savršenosti. U velikom smo tjednu, nema Uskrsa bez velikoga petka. Što to govori današnjem čovjeku? Prije svega rekao bih da bez obzira kako god ovaj veliki tjedan doživljavali, osobito veliki tjedan u ovim okolnostima, rekao bih da je veliki tjedan i svakako i ovo liturgijsko vrijeme korizme vrijeme nade. Za kršćanina bi to trebalo biti. Dakle, da nada u čovjeku ne ugasi. Koja nada? Nada u pobjedu dobra, nada u pobjedu istine, nada u pobjedu ljubavi nad mržnjom. I to je ono zapravo što vjernika čovjeka nosi i to je ono što mu u konačnici sve ovo što sada na liturgijski način i sakramentalno doživljavamo i proživljavamo, što nam pomaže u našem životu, u pogledu na naš život i u pogledu na okolnosti u kojima živimo. Hoće li ove godine biti pobožnost križnog puta na brdu Hum? Bit će, kao što znate, prijašnje dvije godine radi upravo ove epidemije koja je još tu negdje prisutna je među nama. Ove godine smo odlučili da to bude, budući da se radi o pobožnosti koja je na otvorenom. Tako da ćemo nastojati evo ove godine na Veliki petak obaviti pobožnost križnog puta. Nakon tih velikih dana dolazi Uskrs. Čitao sam vašu prelijepu zaista uskrsnu poruku. U njoj citirate svetoga Pavla koji kaže: ako pak Krist nije uskrsnuo, uzalud je doista propovjedanje naše, uzalud je i vjera vaša. Tako je, to je sveti Pavao rekao, s obzirom da je on onaj koji navješta Isusa Krista, a navješta ga da je on uskrsnuli i živ, da je na otajstven način sada živ, da je prisutan, da kako, ako tog temelja naše vjere nema, Uskrs je temelj kršćanske vjere, ako tog temelja vjere nema, uzalud je i ono što danas mi svećenici činimo, a to je da navještamo tu poruku radosne vijesti, ali je uzalud onda i vjera svih onih koji vjeruju. Jer ako Krist nije među nama, ako Krist nije živ, nemamo nekih dovoljnih poticaja ni motiva biti ono što jesmo. Jer u imenu kršćana je samo ime Krist. Možemo li reći zapravo da je Uskrs najveći kršćanski blagdan, a Božić najradosniji?
To se tako, možemo mi govoriti, da, obično se tako kaže, to je donekle i razumljivo. Zašto? Jer smo oko svih ovih, evo, osobito u vazmenom trodnevlju, oko cijelog tog, kako u teologiji volimo reći, paskalnog misterija, suočeni smo doista s onim nečim najtežim s čim se čovjek suočava, s time se suočio i Bog. To je smrt. To je prestanak života. To je veliki upitnik koji još uvijek jest nad svakim čovjekom i nad životom i postojanjem svakoga čovjeka. Međutim, mi kao kršćani kažemo da je Isus Krist svojom mukom, smrću i uskrsnućem odgovorio na to čovjekovo najteže pitanje. Tako da u tom segmentu je uskrs, odnosno sve ovo što oko uskrsa slavimo, nekako i ozbiljnije. Zahtjeva malo, ako tako mogu reći, veći napor duha. A s druge strane, Božić nam je blagdan gdje se susrećemo s onim što je čovjeku možda najdraže i s onim što je najizloženije, ako želimo, i opasnostima i s onim što je najkrhkije, a to je dijete. Dakle, a s druge strane, to je također dokaz, kao što se Bogu Isusu Kristu u uskrsnuću solidarizirao s čovjekom koji umire i uskrsnućem ga spasio, tako se naravno u Bog, u Isusu Kristu, u rođenju, solidarizirao s čovjekom i sa svim onim uvjetima s kojima se čovjek susreće. Da. U uskrsnoj poruci kažete kako posljednjih mjeseci živimo svoje živote u svakodnevnom doticaju sa smrću, u svim njezinim oblicima i veličinama. No, kažu i da mi zapravo danas živimo u vremenu nevezano za ovo što ste vi rekli, takozvane kulture smrti. Oče biskupe, ide li kultura smrti zajedno sa uskrsom? A o njoj je Ivan Pavao II. Često govori. Ja sam na toj enciklici doktorirao Ivana Pavla II. Ovo kad sam rekao da živimo i da smo suočeni sa smrću, da živimo sa smrću, naravno da sam tu mislio na ovu najsvježu situaciju koja se događa u Ukrajini. Pazite, odjednom je doletio nekakav dron u blizini studentskog centra u jednoj europskoj zemlji koji je, da je malo negdje bliže pao, odnio bi toliko života. Jesmo li mi sigurni koliko da bilo što neće ovoga trenutka nama doletjeti tu? To je naš susret svakodnevni, svakodnevne okolnosti gdje smo mi izloženi zapravo tom susretu sa smrću. Ovo kad kažete pojam kultura smrti, Sveti Ivan Pavao II. Upravo u svojoj enciklici Evanđelje života, gdje govori o zaštiti čovjekova života, on je tada usporedio upravo te dvije stvarnosti i iznio ta dva problema. Jedno je kultura života, drugo je kultura smrti. Pojam kulture smrti je naravno vezan u sve ono što negativno, prijeteće i uništavajuće zvuči za ljudski život. Ako gledamo i promatramo sve situacije u kojima čovjek živi, naravno da prisutnost te kulture smrti osjećamo na svakom koraku. Dakle, kultura smrti, odnosno dio kulture smrti, naravno da može biti i ono kad radnik nije plaćen za svoju plaću. Radi se, kad govorimo o kulturi smrti ili o kulturi života, nisu tu u pitanju samo granična pitanja života i smrti, odnosno pobačaj, eutanazija i sve ono što se događa u tim graničnim pitanjima, nego je naravno tu sve ono što bilo kvalitativno ili kvantitativno utječe na ljudski život. Vjerniku kršćaninu, i to je sad evo, odgovor na to, uskrs pomaže da naravno, unatoč tome što kad kada živimo u toj kulturi smrti, da vjernik po uskrsnuću gleda s nadom i s radošću i na takve okolnosti. Zašto? Iz jednog jednostavnog razloga. Jer je Krist pobjedio smrt. Da.
Dakle, svakome od nas osobna vjera može pomoći zaista ovim užasnim trenucima. Živimo u trenucima, evo, rat u Ukrajini, pandemija, inflacija, ogromna nezaposlenost, migracije, ljudi nam odlaze. Vjera kršćaninu daje jedno čvrsto uporište. I biblijski pojam vjere upravo koristi te izraze i ta značenja kad želi opisati što znači vjera. Bilo da se radi o vjeri u Starom zavjetu, bilo da se radi o vjeri u Novom zavjetu, osobito starozavjetni pojam vjere jest taj osloniti se, nasloniti se, naći neko uporište. A vjernik se upravo u vjeri naslanja i oslanja o Boga. U prvom redu, zato što je Bog vjerodostojan. I zato što je naš Bog koji se objavljuje uvijek Jahve, prisutni Bog, koji je tu s nama na našem životnom putu. U tom smislu, dakako, da vjera i u ovim trenucima postaje čovjeku moćno i čvrsto uporište da može sve ovo izdržati. Ne tako davno uputili ste i poruku u svećenstvu, ja ću sad citirati, da zasija novim sjajem koji će biti vidljiv u služenju, poniznosti, iskrenosti i milosrdnom praštanju. Ravna li se svećenstvo u biskupi prema ovim vašim riječima? Mi uvijek pred sobom imamo ideal i uvijek nastojimo ići prema tom idealu. Mm-hmm. I naravno da nismo svi savršeni i mi smo svećenici sa svojim narodom kojemu služimo također uvijek na tom putu, rekao bih, poboljšanja i preobrazbe i promjene. To je moja želja bila koju sam rekao svećenicima, ali koju i ja duboko u srcu nosim i znam da se to prvo što sam njima rekao mora odražavati i na mojem životu. Također sam s druge strane svjestan da sam i ja potreban i promjene, i obraćenja, i popravljanja kako bih doista u toj službi u kojoj vršim mogao, na što me i crkva poziva, ali na što sve nas Krist poziva, biti drugima primjer. Tako da u tom segmentu i u tom smislu, naravno, rekao bih da se naši svećenici trude odgovoriti i izazovima vremena i trude se biti u službi narodu na župama gdje su poslani. To da i kod njih nekad ispliva njihova slabost više od njihove dobrote, da kako da to ne opravdava taj način. Međutim, doista moram biti zahvalan svim svećenicima, bilo redovničkim, bilo dijecezanskim, koji se u svojim župama, tamo gdje ih je crkva poslala, trude navještati evanđelje Isusa Krista. Na Veliki četvrtak slavi se i spomen na svećenički red. Možda upravo evo sada netko od naših mlađih gledateljica i gledatelja osjeća poziv za svećenstvo i redovnički poziv. Što biste toj mladoj osobi rekli? Rekao bih jednostavno da osluškuje ono što mu Bog govori u srcu. Mi smo svi nekako skloni, to je valjda ono naše ljudsko, da očekujemo uvijek te neke Božje objave, iako one nisu bile takve ni u Starom zavjetu tako česte kako inače ispada da mi čitamo Sveto pismo, pa kad slijedite onda mislite da je Bog stalno bio negdje u nekom doticaju, kontaktu, glasnom govoru, bilo prorocima, bilo onim izabranicima kojima se objavljivao. Međutim, oni su također morali biti veoma, veoma pozorni na taj Boži glas. Ja bih tom mladom čovjeku rekao da je lijepo biti svećenik, da je lijepo služiti narodu, da se naravno puno očekuje u nekim trenucima od svećenika, ali s druge strane da se doista doživi i veliki, veliki Boži blagoslov u tom služenju. Tako da ako bilo tko sluša i dvoji još uvijek, bili ili ne bili, krenuo tim putem da dobro osluhne što mu Gospodin kaže, a onoga koga Gospodin pozove, onda mu i daje snage da može živjeti takav život. U Hercegovini ste zatekli takozvani hercegovački slučaj, dakle župe u kojima je neregularno kanonsko stanje upravljanja. Jesam to dobro rekao? Osjećate li vi taj teret i što se radi zapravo po tom pitanju? Teret u smislu da se to treba riješiti, iako to traje već 100 godina, ako ne i više.
Pa sad ću se malo povezati, povezat ću ovo s onim što sam na početku odgovorio na prvo vaše pitanje. Kao biskup na čijem se području događaju takve neregularnosti, naravno da u tom smislu osjećam negdje i svoju odgovornost. Odgovornost naravno u onom obliku u kojem ju mogu nositi, da pridonesem i da učinim ono što je do mene, da pridonesem da se stvari riješe. Međutim, točno tako, kao što ste rekli, godine su tu koje su opterećivale takvu situaciju i taj odnos. U međuvremenu su se dogodile ne samo promjene geopolitičke, ne samo promjene u crkvenom zakonodavstvu, ne samo promjene u definiranju odnosa između redovnika, njihova poslanja, biskupa, njegova poslanja, redovnika, njihovog angažmana, življenja njihove karizme. Tako da je puno, puno tih stvari i tih činjenica koje su se u međuvremenu dogodile prisutno, a čini se da smo mi, barem u tom jednom segmentu, ostali negdje zarobljeni, ne znam, u jednom povijesnom dijelu. Ovih dana, to mi je bilo veoma zanimljivo čuti, i to naši redovnici, da kako bilo da se radi o Franjevcima ili bilo kome drugome, jako dobro znaju. Ovih je dana konkretno, evo, boravio u Hrvatskoj general Franjevačkog reda, fra Massimo Fusarelli, s kojim sam se susreo i ovdje u Mostaru. I zanimljivo je pročitati njegovu izjavu koju je on dao. Trenutno je, ne znam koliko vam je poznato, u Hrvatskoj takva situacija da jedna provincija ima jako mali broj članova. To je provincija, Zadarska provincija Svetog Jeronima, i sad je trenutno u pregovorima na koji način će se riješiti stanje te provincije. Vjerojatno neće više biti provincija, nego će biti kustodija. Neka će druga, veća provincija preuzeti odgovornost za nju. I upravo je general Franjevačkog reda pozvao točno na preispitivanje karizme i da Franjevci moraju doista posvetiti pozornost onome, zapravo onom svom identitetu, a to nekada uključuje i rješavanje, odnosno riješiti se nekog balasta koji opterećuje red ili zajednicu ili provinciju. Franjevačka provincija Svetog Jeronima će morati napustiti, već su napustili pojedine samostane. I sad se naravno postavlja pitanje, hoće li crkve katoličke tamo nestati? Neće. Crkva katolička će nastaviti svoj život na ovaj ili onaj način, dolaskom Franjevaca iz druge provincije ili predajom samostana nekoj biskupi. Dakle, želim reći da se puno tih činjenica u međuvremenu dogodilo, da bismo trebali svi mi ispitati svoju eklezijalnost, odnosno svoju crkvenost, na čemu počiva ta moja pripadnost katoličkoj crkvi, katoličkoj vjeri. Mi znamo koje su ti, ajmo ih tako nazvati, parametri koji mene označavaju da pripadam katoličkoj crkvi. Ne mogu ja biti pripadnik katoličkoj crkvi, a ne slagati se s učiteljstvom te crkve. Ne mogu biti pripadnik katoličke crkve, a da papa meni osobno ništa ne znači i njegov nauk. Ne mogu biti pripadnik katoličke crkve da u svetoj misi, u kanonu, to je znači liturgijski oblik, forma koja vrijedi za svaku zajednicu, ne spominjem ime biskupa. Ne radi se tu je li Ratko, Petar ili će sutra biti Mate, ali se radi jednostavno o principima koji i o, rekao bih, znakovima, o identitetu koji me čini katolikom, odnosno ne čini katolikom. Što vam kažu vjernici iz tih župa? Pretpostavljam da se s njima razgovarali, kontaktirali. Dakle, ono što je najgore, to je da su podjele u župama. I jednostavno ne možete riješiti... To je opasno. Da kako, da kako.
ne možete riješiti situaciju ukoliko imate, kao što ste rekli, osobe koje nekanonski djeluju na tom području. Mi imamo osobe koje su otpuštene, izbačene iz Franjevačkog reda, kojima je zabranjeno vršiti svećeničku službu. I upravo oni dalje nastavljaju to činiti. Time se, dakle, samo daljnji nered stvara u tim sredinama gdje oni djeluju. Naravno, da postoje one skupine koje bi željele da se situacija riješi. Međutim, što iz obzira, što iz obiteljskih korijena, obiteljske povezanosti, često i obiteljima, nažalost, dolazi do takvih podjela. To je i meni žalosno stanje biskupije. Žalosno stanje tih župnih zajednica gdje jesu oni. Naravno, oni koji su svjesni što znači ta crkvena odredba, odnosno suspenzija, odnosno uskraćivanje nekome da može vršiti svećeničku službu, oni znaju što to znači, razumiju i onda odlaze u obližnje župe kako bi tamo primili valjano sakramente koje trebaju primiti. Oni koji ustraju, nažalost, dođu tamo i znam osobito za ove koji su mislili da su primili sakrament potvrde, pa onda dođu ponovno kad vide da im ta potvrda nigdje ne vrijedi, da zapravo nisu primili taj sakramenat. I kad dođu primiti sakrament potvrde, onda im ja često puta znam reći, prvo im zapravo odgovoriti na pitanje zašto su sad oni tu. Zašto su sad oni tu? I da se ne možemo sa sakramentima i sa svime, s tim, ajmo reći, sakramentalnim poretkom crkve igrati kako nama to odgovara ili ne odgovara. To je u ovome stanju i u ovome trenutku stanje cijele te situacije, ali naravno i situacija gdje se svi mi moramo ponašati onako kako to crkva od nas očekuje. Ako laički gledano, nekako mi se čini da se to malo smiruje. Da nekako vi to, da nije to tako izraženo kao što je bilo, ne znam, prije 10, 20 onih ratnih godina, da je to nekako sada malo... Pa, mislim, pazite... Ili je to moj nekakav dojam pogrešan, ne znam. Može biti da je dojam, može biti da je takva situacija kod ljudi. Međutim, očito je da podjele još postoje, ponavljam, nažalost. A s druge strane, raste i svijest kod ljudi. Raste i svijest kod ljudi da jednostavno, ako želimo funkcionirati kao katolička crkva, onda moramo znati koji su to okviri unutar kojih možemo funkcionirati. Govoriti o crkvi u Hercegovini, a ne spomenuti Međugorje, jednostavno nije moguće. Kakva je suradnja s novim apostolskim vizitatorom Aldom Kavalijem? Dobra. Jednostavno, nakon što sam dobio obavijest da će biti nakon smrti monsignora Hozera imenovan novi vizitator, ja sam tih dana upravo bio u Rimu, tako da je naš prvi susret bio u Rimu. Naravno, on je svjestan svoje zadaće i svojega poslanja koje on ima u Međugorju, a to je brinuti se za taj pastoralni vid funkcioniranja cijele situacije, a naravno da on u svemu tome i kao diplomat, ali i kao čovjek vjere, naravno, da on zna i razumije koja je zadaća i uloga dijecezanskog biskupa u svemu tome. I to je određeno i tim odredbama, odnosno u imenovanju kad ga je Sveta Stolica imenovala za apostolskog vizitatora s posebnom zadaćom za župu Međugorje. Moram vas pitati i kakav je vaš osobni stav, znam da je to teško, vi ste biskup Mostarsko-Dumanski, ali kakav je vaš osobni stav prema Međugorju? Upravo sam studentima jučer tumačio, jer trenutno na tom kolegiju koji predajem govorimo o kreposti vjere. Između ostaloga smo govorili o objavi. Dakle, postoje privatne objave. Privatne objave koje obvezuju, znate onoga, znate koga? Onoga koji kaže da je tu privatnu objavu imao.
za mene osobno, ali i za svakog vjernika, dakle, privatna objava za, recimo tako, za njegovu vjeru ne mora značiti ništa, jer ona nije i ne spada u polog vjere. To su, znači, privatne objave koje crkva u jednom trenutku može priznati da postoji nešto nadnaravno ili može reći u tome se ne radi ni o čemu nadnaravnome. U ovome trenutku je situacija u Međugorju i stavovi su oni kakvi jesu. Dakle, imamo stavove mojih prečasnika na biskupskoj službi u Mostarsko-duvanjskoj biskupiji monsinjora Žanića, monsinjora Perića. Imamo odluku i želju Svete Stolice, a koja je zapravo u skladu negdje s onom zadarskom izjavom iz 1991. godine, da se za sada ne radi ni o čemu tada, jel, 1991. ni o čemu nadaravno, međutim, da ostaje zadaća pratiti pastoralno sve ono što se tamo događa. Prema tome, u ovom trenutku crkva, ako tako možemo reći, po papi Franji to čini. Što se mene osobno tiče, ulazimo sada u područje osobne vjere. Za moju osobnu vjeru ni jedna privatna objava niti ukazanje ne znači ništa. Ono što meni u osobnoj vjeri pomaže jest Sveto pismo, jesu sakramenti, jest ono na čemu crkva počiva, kroz što se sve to odražava, a to je biti blizu onome čovjeku koji je u potrebi. I to je ono na čemu zapravo temeljimo, koji su zapravo temelji vjere ili bi trebali biti vjere, temelji vjere jednoga čovjeka i jedne osobe. Sve ono što je za našu vjeru bitno, sadržano je u Svetom pismu, odnosno katekizmu Katoličke crkve, ono što mi zovemo i javnom objavom. A znamo da je javna objava završila smrću posljednjeg apostola. I to je to. Dakle, u ovom trenutku ja kao biskup mogu reći da neovisno o mome stavu koji jest, meni u ovom trenutku nijedno ukazanje bilo gdje ne mora ništa značiti. Niti Fatima, niti Lourdes, niti bilo gdje se god je crkva priznala da se nešto nadnaravno dogodilo. Znači li nekoj osobi to što ona dođe u to mjesto, pa se uslijed svega toga možda bolje, iskrušenije i savršenije ispovjedi ili joj to pomogne da živi svoju vjeru, da kako to svaka osoba treba reći za sebe. Toga imamo u Međugorju. Da kako, plodovi su vidljivi. Da kako, da imamo. Još jedno samo pitanje za Međugorje, pa idemo dalje. Što sada dalje? Dakle, kako je sad tu postupak, procedura, vezano za možebitno priznanje, ukazanje? Nema tu procedure. Nema procedure. Jednostavno je takva situacija da se sada pastoralno prati ono što se trenutno tamo događa. Naravno da su postojale različite komisije, i na biskupijskoj razini i na razini sveopće crkve. I kao što je poznato, te su komisije završile svoj posao. Sve je to predano papi Franji. Na papi je da on odluči što i kako dalje. Hoće li odlučiti? Neće li odlučiti? U kojem smjeru će se to razvijati? Ja uvijek kažem da crkva ima vremena. Da. Idemo na ove bosansko-hercegovačke teme. Nećemo u politiku, ali dotaknut ćemo je se, naravno, malo. U svome govoru tijekom ostoličenja kazali ste jednu zaista prelijepu misao. Citirat ću vas. Želim sanjati o Bosni i Hercegovini kao zemlji mira, ujedinjenja, poštovanja i razumijevanja, bez prijetnji, ucjena i vladavina jačega. S obzirom na sve ovo što se događa ovih godinu i pol dana od kako ste ovdje, jeste li pomalo razočarani? Odustajete li od tog sna? Vjernik ne smije biti razočaran nikad. Nisam, evo, nadbiskup Galager imao jako lijepu propovjed na Svetoga Josipa
kod nas u katedrali. Sveti Josip je zaštitnik naše Mostarsko-duvanjske biskupije. On je tamo lijepo rekao da Sveti Josip nije bio neki sanjar kod koga ti snovi nisu bili utemeljeni, nego je on u snovima nastojao doživljavati i čitati i osjećati taj Boži govor, odnosno ono što je Bog želio od njega. U tom smislu, neću reći da sam razočaran. To da primjećujemo svi da se situacija ne mijenja, ili ajmo biti malo više optimistični pa reći da se sporo mijenja, ili reći da u nekim životnim segmentima da se vide neke lijepe stvari. Sad ste baš optimistični. Da se vide lijepe stvari. Tu ja krećem iz svojih pozicija. Ja znam s čim se moji vjernici susreću. Svi mi to jako dobro znamo. Ali je, naravno, iz svega toga kad ja vidim mlade ljude, recimo koji se skupljaju kod nas u katedrali, kad vidim po župama gdje dođem i osobito na krizmama mlade ljude, onda vidim da ti ljudi ipak ne gube nadu. Unatoč svemu tome, ja prvi ne smijem gubiti nadu. Ja prvi moram biti onaj koji će svjedočiti tu nadu. Ali ne samo svjedočiti, nego i sve učiniti koliko je do mene da, pozivajući se na neke vrednote, ukazujući na neke vrednote, stvarajući evo to okruženje nade, da pomognem da se ta situacija promijeni. Tako da, jednostavno, nisam razočaran, iako nisam sanjar, jer vidim kakva je situacija, osobito evo oko ovih pregovora, oko izbornog zakona. Toga nam tu je smo, više ja na mislim, svi umorni, ali vjerujem ni da onima koji su za tim stolovima pregovaračkim nije uopće lako i jednostavno, jer kad pregovarate, uvijek onaj drugi misli da nešto gubi. I to je onda veliki problem. Ali s druge strane, naravno da ću se truditi da uvijek jesam za to i ono što sam tada rekao, da se svima osigura najprije taj nekakvi pravni okvir, pravna sigurnost. Ako vi nemate pravnu sigurnost u nekoj državi, teško da bilo što kasnije možete dalje nadograđivati. Spomenuli ste ove pregovore. Moram vas pitati, kako gledate uopće na intenciju, na želju nekoga koga je više, da nadglasa onoga kojih je manje, da otme poziciju. Tu govorimo o političkim elitama, ne govorimo o narodima. Da uzurpira, da pustimo sad čak i Hrvate, Bošnjake, Srbe. Dakle, otkud ta potreba politike da se bavi takvim smicalicama, tako da kažem? Nisam političar, ne razumijem se u to, primjećujem isto što i svi. Međutim, naravno da je moja zadaća kao biskupa i kao nekoga koji je pozvan ukazivati na neke vrednote, pa pomoći tim ljudima da pokušaju, ako smo ih već ocijenili da nisu dobri, da pokušaju biti bolji. Meni je konkretno žao, ali to je valjda ta naša percepcija. Među političarima mi imamo vjernike, ili barem one koji kažu da su vjernici. Može li jedan biskup, jedan svećenik reći da se njega ne tiču ti vjernici? Ja mislim da ne. S tim u vezi mi je jako dobar primjer. Recimo, Đakovačko-osječka nadbiskupija ima svake godine, ne znam sad, jednom ili dva puta godišnje susret s političarima. Ne zovu oni jedne druge za ruku. Ili oni da vuku za rukav sad nekog političara. Ne, jednostavno, biskupija ponudi. Sjećam se, dok sam bio generalni tajnik Hrvatske biskupske konferencije, svaki puta je godišnje bio susret europskih generalnih tajnika, odnosno generalnih tajnika tih europskih biskupskih konferencija. I jednom sam, nisam se previše začudio, ali mi je bilo zanimljivo čuti iskustvo kolege generalnog tajnika iz Velike Britanije. Što oni tamo čine? Nema jako puno katolika u britanskom parlamentu. Međutim, oni koji jesu katolici, svaki put, znači svaki tjedan, se jednom susretnu s njime, s generalnim tajnikom, gdje to bude
molitveni susret u obliku mise ili druge molitve, zajednički doručak, i gdje onda oni njemu jasno kažu u kojem smjeru, s kojim zakonom će engleski parlament ići. Mm-hmm. Da on može pravodobno informirati dakle, biskupsku konferenciju Velike Britanije, kako bi biskupi bili upoznati s onim što se događa u procesu donošenja zakona ili odlučivanja o nekoj temi. I kad sam se ja vratio u Zagreb, ja kažem, zamislite da sam ja sad napravio, da sam ja sad napravio i pozvao bilo kojem ovo što vi kažete, neovisno tko kojoj stranci pripada. Ali evo, mi kao koji smo oni nestranački, nudimo nešto ili pozivamo nešto, nekoga na nešto da nam se ukaže, da vidimo gdje je to. Ja mislim da bi odmah to bilo sveopće ne čuđenje, nego ustanak šta sad oni rade, kako se sad to crkva miješa u politiku. Dakle, to je još uvijek ta, rekao bih, neću sad biti tako strog, ali rekao bih nezrela percepcija odnosa i suradnje crkve i države. Ako ikada, danas je crkva svjesna, barem na temelju te baštine, Drugog Vatikanskog sabora, svojih iskustava kroz povijest, i crkva je tu dozrijevala u tim odnosima da crkva shvati, crkveni službenici shvate da nije danas zadaća crkvenih službenika voditi politiku. Ali jest, i to je moralna obveza, ukazivati na sve ono što ne valja i naravno pokušavati pomoći svima onima koji su u politici, pozivajući ih da doista, ako jesu kršćani, da budu dobri kršćani i dostojanstveni u zastupanju vrednota. Evo. Koliko su Papa Franjo i tajništvo Svete stolice uopće upoznati s onim što se danas događa u Bosni i Hercegovini? Jesu, pazite, Sveta stolica je, kaže se naravno da oni imaju najstariju i najzreliju diplomaciju. I to je uvijek tako. I ako vi to pratite iz povijesti, uvijek se može doći do tog nekog zaključka. To da je evo sada među nama bio i monsignor Gallagher, u biti, ako želimo prevesti na ovaj civilni riječnik, ministar vanjskih poslova jedne zemlje, to znači da Papa Franjo prati situaciju i zna evo, koje su možda i kod nas te tenzije i zna za sve ono s čim se mi danas susrećemo. Tako da u tom smislu Papa Franjo, koliko on sam može znati o svim područjima katoličke crkve gdje se bilo što događa, da kako da on sam kao osoba u ovoj dobi sigurno ne bi mogao znati, naravno, ali naravno da postoje službe, da postoje odjeli, dikasteriji, da postoje osobe koje su zadužene za praćenje situacije u pojedinim zemljama. Bilo da se radi o pastoralnoj situaciji, tu mislim recimo na imenovanje biskupa, na ono kako se živi u jednoj biskupi, ili s druge strane na političkoj situaciji u određenoj zemlji, gdje se nastoji uvijek zaštititi u prvom redu prava čovjeka, a onda naravno i prava, osobito prava pripadnika katoličke crkve. Ovih dana smo imali 30. obljetnicu od osnutka Hrvatskog vijeća obrane. Zaista je bilo dostojanstveno i veličanstveno. Neću vas o tome pitati, nego kako gledate na negiranje činjenica da su Hrvati zaista u nekoliko navrata spašavali Bosnu i Hercegovinu od nestanka? To se danas negira, ne priznaje se zapravo. Slušajte, ako malo pogledate dokumente, izjave, priopćenja biskupske konferencije Bosne i Hercegovine od onih prvih dana, od osnutka biskupske konferencije ili pojedinih komisija biskupske konferencije, vidjet ćete tu doista koji su to bili važni naglasci. I osobito ono što se nekad možda prešućuje ili što se manje zna, doprinos biskupa i katoličkih vjernika u očuvanju integriteta ove zemlje, Bosne i Hercegovine u kojoj živimo. I mislim da tu nitko ne bi smio sumnjati u bilo
koji oblik nekakvog rastakanja društva. Svi mi želimo da ovo naše društvo u kojemu živimo bude bolje. Naravno, ponavljam i možda ću još ponoviti dok bude trajala emisija, crkva nije tu da vodi politiku, ali jest tu da ukazuje na nešto po čemu bi se i politika i osobito oni koji se brinu za javni život, po čemu bi se trebali vladati. Može li crkva ukazivati na nešto drugo? Odoše nam mladi ljudi. Ostaju nam prazni prostori. Pitanje. Što tu ne samo crkva može ukazivati, nego možda može učiniti pa da se to bar malo smanji? Po nekim statistikama, zato sam ovo i ponio, dakle, Bosnu i Hercegovinu je 2021. godine napustilo oko 170.000 osoba. Strašno. Ovo su statistike koje naša biskupska konferencija svake godine radi. Vi znate da smo mi dužni što radi biskupske konferencije, ali još više prema Svetoj stolici. Dužni smo prikupiti određenu statistiku. Mi ovdje za prošlu godinu u crkvenoj statistici u Bosni i Hercegovini imamo barem prema ovome prirodni priraštaj negdje na minus 3620 ljudi u svim našim biskupijama. Ako me pitate koliko je broj katolika u Banjoj Luci, negdje oko 29.000. Broj krštenih oko 324, broj umrlih 905. To vam je minus 581. Ako me pitate o našim biskupijama, o Mostaru, odnosno Mostarsko-Duvanjskoj i Trebinsko-Mrkanskoj, mi smo negdje na brojci oko 189.000. Kod nas je problem, uvijek je to po gradovima, osobito Mostar i drugi veći gradovi. Teško vam je baš doći do nekog pravog broja, ali recimo mi smo tu negdje na broju krštenih prošle godine 2149, na broju umrlih oko 2239. Znači imamo isto, također smo minus 90 negdje. Vrbosanska nadbiskupija negdje na 127.000 vjernika, prirodni priraštaj isto negdje oko minus 3.000. 2949. Sve ove brojke ukazuju da doista da nam mladi ljudi odlaze. Ima još jedna zanimljiva statistika i to je tragično, da 30% mladih ljudi prema nekom istraživanju ne vjeruje u bolju budućnost u Bosni i Hercegovini. To je strašno. Da, to su užasne brojke. I s druge strane, da, ta je statistika bila, evo recimo, pitali su o namjeri odlaska, negdje oko 57,3% sveučilišno obrazovanih ljudi, mladih ljudi, želi napustiti Bosnu i Hercegovinu. To je pitanje, nije to pitanje, znači, samo hrvatskog naroda. To je pitanje svih koji žive na ovom prostoru. I naravno, i tu sad možemo reći slobodno, nažalost, ta su pitanja kojima bi se trebali baviti političari i pokušati dati odgovore na ova pitanja. Ali očito da je situacija takva kompleksna, komplicirana, gdje će proći sigurno još puno vremena kako bi se došlo do mogućeg nekog dogovora ili do budućih nekakvih nategnutih situacija. Ono što je do katoličke crkve, dakle biskupa, odnosno svećenika koji djeluju u konkretnim sredinama, u takvim situacijama preostaje jedino ono što su recimo činili i svećenici u vrijeme rata, gdje su se prvi oni vratili u te porušene župe, izbjegle župe, znači jednostavno prisutnost. Mi svojom prisutnošću možemo i dajemo, vjerujem, tu poruku da se ne odričemo. Da se ne odričemo niti ove zemlje, ne odričemo se tamo gdje su, što bi kardinal Vinko često znao reći, gdje smo nikli i obikli, nego nastojimo doista tamo živjeti, u ovom trenutku tamo buditi nadu. Ali oni koji odlaze, kad razgovarate s njima, kad ih pitate zašto, ok, jeste posao često važan,
ali često ističu nepravdu. Ubi me nepravda. Nepravda, evo imam znanje, ne znam, imam vještina, ne mogu se zaposliti. A neko ko nema, dobiva posao. I to i u Mostaru, i u Sarajevu, i u Banja Luci, i čini mi se izvan granica Bosne i Hercegovine na cijelom Balkanu. Kako se protiv toga boriti? Znate kako vam je, s pravnom neuređenošću idu i mito i korupcija. I to je tako. Ako vi nemate pravno uređenu državu, gdje ste osjetljivi na te negativnosti, nego jednostavno shvatite da je to neki lakmus papir ponašanja prema kojemu se vi morate prilagoditi da biste funkcionirali, onda je to veoma, veoma opasno. Međutim, ne pomaže bijeg, nego pomaže opstanak, ostanak i pomaže zauzimanje i borba. Naravno. I to je to. Jedino tako, i to je ta poruka koju nam je, evo, to je nadbiskup Galager citirao riječi svetog Ivana Pavla II. Ovdje. Niko nam neće napraviti i doći i urediti našu situaciju. Pa mi to vidimo. Mi to vidimo. Nijedan, nitko od međunarodnih bilo kojih faktora ne može srediti situaciju. Moramo jedino mi koji smo tu shvatiti gdje smo i što smo, shvatiti koji su nam prioriteti i onda potruditi se ići mijenjati situaciju. U tom smislu je meni drago kad posjećujem župe i ta naša mjesta, kad vidim da se mladi ljudi također uključuju u javni život i politički život. To je naša budućnost. Tako se može mijenjati. Izraelskom narodu je trebalo, cijela jedna generacija Izraelaca nije ušla u obećanu zemlju. Iz jednog jednostavnog razloga. Zato što su se na tom putu do obećane zemlje pokazali svim onim što mi ne želimo i što primjećujemo oko nas. I korumpirani, i nevjerni, i tvrdoglavi, i sve ono što nije odlika jednoga pravoga kršćanina. Tako da, je li to naša negdje cijena koju moramo platiti? Koja je to generacija? To ta pustinja. Koja je to generacija koja će doživjeti doista da bude nešto pozitivno i da stvari krenu pozitivno naprijed? Teško je reći, međutim, ponavljam, najlakše je odustati, ali sigurno nije uvijek najbolje. Sad smo govorili o negativnim pojavama. Evo jedna pozitivna, ima ih i više. Neradne nedjelje, odluka Novi Travnik i Mostar. Kako vi kao biskup gledate na takve odluke? Dakako da podržavam tu odluku iz dva razloga. Prvi razlog je što će sigurno biti omogućeno onima koji imaju obitelji da malo budu i obiteljski na okupu. Drugi razlog je naravno ono što je vezano tipično uz ono vjersko, a to je da se čovjek u osobi pruži mogućnost da doista i toga dana iskaže, ima mogućnost iskazati Bogu hvalu. I to je to. Naravno da će biti važno pratiti koliko će se doista to implementirati konkretno u radnim zajednicama. Kad sam se pripremao za ovaj intervju, u svim vašim intervjuima, razgovorima, vidio sam da spominjete Caritas. Caritas, Caritas, Caritas. Mostarsko-duvanske biskupije kao zaista jedan pozitivan primjer. Zašto? Caritas je uopće jedna od bitnih dimenzija crkve, jer crkva nije prepoznatljiva bez te dimenzije. Caritas u sebi znači svjedočiti ljubav prema potrebnome u onim dimenzijama u kojima ta potreba na konkretnom području postoji. Došavši u ovu biskupiju, naravno, postoji u biskupijama biskupijski Caritasi. Negdje su aktivni, negdje manje aktivni. Došavši u ovu biskupiju, doista sam doživio da Caritas, da je djelovanje Caritasa u Mostarsko-duvanjskoj, Trebinjskoj, Mrkanskoj biskupiji doista veliko. Područja djelovanja su velika. Hoćemo li moći to pratiti dalje? Ne znam. Ali u ovom trenutku nastojimo i trudimo se da ono što je započeto, da to održavamo, odnosno da to djeluje. Meni osobito na srcu i mislim da će to svakako
biti, evo, pa i ovo, jedan glas, da lokalna politička zajednica čuje i shvati da sve te ustanove koje Caritas ima, Betanija, u Čapljini, Dom Svete obitelji ovdje, Dječji vrtić Svetog Josipa, da sve te institucije ne postoje radi Mostarsko-duvanjske biskupije, nego sve te institucije i ustanove postoje zato što biskupija preko tih ustanova želi pomoći lokalnoj zajednici u poboljšanju kvalitete života. Meni je drago što mi u vrtiću imamo 120-130 djece u vrtiću Svetog Josipa. Naravno, s tim je povezano i to da su tamo zaposlene neke osobe, a s tim je povezano i to da smo onda mi poslodavci i da neke obitelji žive od toga, od te zarade koju zarađuju. Međutim, ako vas lokalna zajednica, ako ne prepozna vaše djelovanje i ako ne prepozna da to što vi radite, da je to doprinos njihovom zapravo, njihovoj zadaći djelovanju, je onda zbilja imamo jedan veliki problem. Pa je li ima tog neprepoznavanja? Pa u nekim, znate kako vam je, kad se morate stalno truditi i uvjeravati i kucati, nije problem kucati na vrata. To je najmanji problem. Ali kad morate nekoga nužno uvjeravati da ono što se radi, da je to zapravo za njegovo dobro, e onda tu imamo, a i naiđete naravno na zatvorena vrata ili na nedostatak sluha za to, onda naravno da imamo problem i da se postavlja problem uopće opstojnosti tih ustanova. Samim tim, tko će patiti radi svega toga? Patit će oni koji su trenutno korisnici, jer sutra neće moći više koristiti te usluge. Da. Pri kraju emisije moram vas pitati, kakva je suradnja sa ostalim predstavnicima ostalih crkava i religija u Hercegovini? Rekao bih da je dobra. Može li biti bolje? Naravno, sve uvijek može biti bolje. Ovisno je u kojem segmentu. Ako ćemo samo govoriti o protokolarnim susretima, njih bude i njih ima. Evo, koristim priliku zahvaliti Mostarskom muftiji na čestici koju mi je, ovako evo, javno iskoristiti prigodu, uputio za Uskrs. Oni su sada u vremenu posta. Vjerujem da će im i taj čin pomoći, kao što smo se i mi trudili, to vježbanje u duhovnosti, da će im pomoći da i oni budu bolji vjernici i bolji ljudi. Sa Srpskom pravoslavnom crkvom smo također, evo, u tim, rekao bih, prigodnim kontaktima, nastojimo pomoći jedni druge ako je netko u nekoj potrebi, nekim problemima. Međutim, uvijek vam je tako. Važno je da stvari u konkretnim sredinama na terenu funkcioniraju. Tako da je meni veoma drago kad čujem da evo i naše župe ili lokalne političke zajednice pomažu bilo koju drugu zajednicu koja je na određenom području u manjini, a gdje smo mi, recimo, katolici u većini. S tim u vezi, s pravom očekujemo i taj reciprocitet. Gdje smo mi u manjini, a jesmo sigurno negdje, da i mi doživimo također to da se nas poštuje i podržava na tom području. Vjerujem da je tu naša zadaća važna i vjerujem, ono što sam do sad doživio, da i kod gospodina muftije i kod vladike postoji ta otvorenost i dobra volja da doista nastavimo u tom smjeru. Sad kad vas slušam kroz ovaj intervju, što ste govorili, pokušavam to usporediti sa nedavnim izjavama jednog vjerskog vođe iz Sarajeva koji spominje ustašizaciju društva, ustašizaciju medijskog prostora i ja to nikako ne mogu usporediti. Pa ili je do mene ili ne znam što je. Pazite, svako etiketiranje ne pridonosi poboljšanju situacije. Jer svaka strana, vjerujem da ima dovoljno argumenata i dovoljno činjenica da bi isto to mogla uputiti drugoj strani. Tako da jednostavno na te izjave mogu reći da kao Hrvat
i kao katolik uopće ne osjećam nikakvi sindrom bilo čega, nego se osjećam ponosnim, rekao bih, Hrvatom, jer sam to svoje hrvatstvo ili jer smo znali očuvati kad vrijeme nije bilo naklonjeno tome, ali s druge strane osjećam se naravno i ponosnim katolikom jer znam da u tome što živim svoju vjeru i na način na koji živim, sigurno onome drugome koji sa mnom živi ne može biti loše i ne može biti pogubno po njega. Jer naravno u našoj katoličkoj vjeri temelj na čemu sve počiva i toga se osobito sjećamo na Veliki četvrtak jest ljubav. Isusova ljubav koji nas je pozvao da mi dalje širimo i živimo s drugima. U velikom smo tjednu, Uskrs je pred nama, pa evo, ako želite, možete našim gledateljima uputiti uskrsnu poruku. Hvala lijepa. Evo, poželio bih svima sretan Uskrs, svima onima koji se i ovih dana pripremaju, koji će Uskrs slaviti, i poručio bih da je Uskrs blagdan nade, blagdan pouzdanja i blagdan pobjede. Ono što sam rekao već, blagdan pobjede života nad smrću i blagdan pobjede života i svetosti nad grijehom. I Uskrsli Krist je s nama, dionik je našega života i ove naše životne dionice i prati nas. Sretan Uskrs. Oče biskupe, hvala vam najljepša i zaista mi je bilo zadovoljstvo s vama razgovarati. Hvala vama i evo još jednom zahvala Radio Televiziji Herceg Bosne na pozivu i na mogućnosti da danas budem ovdje. Hvala još jednom. Cijenjeni gledatelji, cijenjeni slušatelji, hvala vam što ste bili s nama. Vidimo se ponovno za tjedan dana u isto ovo vrijeme. Poštovanje.